U idućih 5 godina iz europskih fondova na raspolaganju nam je više od 10 milijardi eura. 10 puta više nego što smo imali na raspolaganju do pretprošle godine. Ocjene o iskoristivosti fondova oprečne su. U vladi kažu kako bi na godinu mogli zaposliti od 15 do 20 tisuća ljudi, podignuti rast BDP-a između 1 i 2%, naravno ako se sav novac povuče i iskoristi. Možemo li? O tome ćemo razgovarati nakon uvodnog priloga. Proizvodnja traktora u Bjelovaru dobar je posao i za vlasnika i za 100 zaposlenih. Iz europskih fondova nedavno su dobili novac za proširenje proizvodnje. Nije bilo ni brzo ni lako pripremiti svu natječajnu dokumentaciju, ali se isplatilo. Mi smo dobili 4,5 milijuna nepovratnih sredstava, ali mi smo još dali gore jedno 6 milijuna svojih novaca i radimo halu i kupujemo strojeve, naravno. Slične iskustva imaju i u Samoborskom Limu, koji je danas posjetila gotovo polovina ministara. Tu se otvaraju nova radna mjesta. S pomoć nedavno odobrenih 10 milijuna kuna iz europskih fondova montirana je nova proizvodna linija. Novce još uvijek nismo povukli, naravno. To ide malo drugačije nego ljudi misle. Treba investirati da bi se pomalo vraćalo, odnosno u 60% iznosu. Tako da, evo ga, krenuli jesmo. Ministar Maras vjeruje da će ovakvih priča biti sve više. U idućih 5 godina poduzetnici mogu iskoristiti 7,5 milijardi kuna. Da do 2020. godine podignemo konkurentnost naših tvrtki i produktivnost tvrtki za 40% i da na neki način imamo iz ovih projekata i svih onih koji ćemo poticati i dalje rast gospodarstva do 2020. 15%. Hrvatsku do 2020. u europskim fondovima čeka ukupno 80 milijardi kuna. Za njih je pripremljeno, kaže Grčić, i mnogo javnih projekata. Pa nabraja Zračnu luku Dubrovnik, Most Čiovo, Regionalni centar za razvoj poduzetništva u Zagrebu, nekoliko vodoopskrbnih projekata, centara za zbrinjavanje otpada, bolnica, studentskih domova. A dok se novi projekti tek pripremaju, dosadašnji su rezultati često bili na meti kritike. Na raspolaganju smo imali 1,260 milijuna eura. Od toga smo ugovorili 1 milijardu eura i negdje oko pola tog iznosa isplatili, dakle kompletno završili i isplatili i u tijeku je dakle jedan intenzivan proces dovršenja tih projekata. U vladi kažu povlačenje novca ne ide brzo, a iskorištenost fondova u svim članicama Europske unije na početku manja. U Hrvatskoj bismo punac mogli dosegnuti za 2 do 3 godine. Pozitivan bi se utjecaj na BDP trebao vidjeti već na godinu. Uz vladu sad, kažu, povući mora i privatni sektor. O iskoristivosti EU fondova razgovaramo sa Zdenkom Lončar, pomoćnicom ministra poduzetništva i obrta. Dobar večer, dobrodošli. A u Briselu nas čeka naša eurozastupnica Ivana Maletić. Dobro večer i vama. Dobro večer. Gospođo Maletić, od dosadašnjih 1,260 milijuna eura koliko smo imali na raspolaganju, ministar Grčić kaže povukli smo 1 milijardu, od toga realizirali 500 milijuna. Kakvi su vaši podaci? Jesmo li mogli zapravo više? To su upravo ti podaci, s tim da je povučeno iz same Europske komisije i certificirano u Briselu svega 25% ugovorenog. Dakle, još je puno manji iznos u pitanju. Upravo zato sam ja i postavila nekoliko pitanja i to javno potpredsjedniku Grčiću, između ostalog, i to čime misli i na koji način misli nadoknaditi taj vremenski gubitak do 2016. jer ono što od tog iznosa do 2016. ne bude certificirano u Briselu i povučeno iz europskog proračuna ostaje zauvijek izgubljeno. Čućemo u Ministarstvu poduzetništva i obrta, jeste li vi bili na visini, koliko se tamo sredstava povuklo? Ministarstvo poduzetništva je u proteklom programskom razdoblju od 2007. do 2013. imalo preko 400 milijuna kuna na raspolaganju i naš vrlo visoki postotak s kojim zaista možemo biti ponosni je 99,27%. Dakle, mi smo našu domaću zadaću odradili, a tek još veća zadaća nam predstoji. Vaše ministarstvo znači petica ide, jel? Apsolutno. Ali evo, danas su ministri krenuli na turneju predstavljajući sredstva, odnosno kako se izvlače novci iz EU fondova. Danas u informatičkoj eri hodati okolo, je li to potrebno? Apsolutno je potrebno. Ne bih se složila sa izjavom da su ministri krenuli.
Ministarstvo poduzetništva već četvrtu godinu za redom kontinuirano obilazi teren. Posao se ne dešava samo u Zagrebu, posao se ne dešava poduzetništvo i obrtništvo samo u županijskim regionalnim centrima. Mi idemo na teren i u manja središta gdje god su poduzetnici. Dakle, mi četiri godine kontinuirano obilazimo teren i danas idemo u novi ciklus tog obilaska terena. Gospođo Maletić, u vladi kažu kako su i druge zemlje zapravo na početku sporo povlačile sredstva, kako su zapravo nekakav vrhunac, odnosno dobre rezultate postigli u drugoj i trećoj godini. Hoćemo li mi biti brži ili sporiji? Definitivno sporiji, s tim da smo trebali biti brzi i jedan pozitivan primjer i iznenađenje. To je Europska komisija željela i pripremali smo to zajedno u pregovorima, jer smo u biti učili kroz novi predpristupni program IPA-u, koju ni jedna druga država nije imala. To je uvedeno baš u vrijeme našeg pristupanja. Peti val proširenja, 10 država kad je ušlo, ušlo je direktno iz FARE, ISPA, starih SAPARD programa i komisija je vidjela zajedno s njima da ti programi ne pripremaju dovoljno dobro državu članicu za korištenje fondova. I onda su promijenili pristup rada sa fondovima. Gospođo Lončar, je li taj motivacijski čimbenik u ovom svemu presudan? Zar tvrtke, ne znam, obrtnici, poduzetnici nisu dovoljno motivirani zbog ove krize da sami krenu za grizu u natječaje, u sredstva koja se iz EU fondova nude? Pa prije svega bih rekla da se radi o obazrivosti. Vrijeme krize je iza nas, vrlo teško razdoblje, i poduzetnici su puno pažljivije kretali u nove investicije. Upravo sa današnjom aktivnošću i sa promotivnim materijalima s kojima ćemo ići u narednom razdoblju, želimo na konkretnim slučajevima, znači tvrtke sa imenom i prezimenom, vlasnici sa imenom i prezimenom, konkretnim projektima pokazati da se sredstva mogu povući, da imamo uspješne slučajeve i da postoje institucije koje poduzetnike i obrtnike će u tim nastojanjima poduprijeti. Gospođo Maletić, ima li Hrvatska dovoljno pripremljenih projekata kako bi iskoristila sva ponuđena sredstva? Pa na svim razinama kod krajnjih korisnika ima jako puno pripremljenih projekata, posebno kad je riječ o poduzetnicima, jer oni jednostavno čitavo ovo vrijeme, već duži period, nemaju kvalitetnih izvora financiranja i zaista su fondovi izvor koji je svima vrlo, vrlo primamljiv. Međutim, problem koji im se događa, i već su me mnogi zvali na tu temu, je problem onog ostatka sufinanciranja koje ponovno ne mogu dobiti povoljnim uvjetima i kamatne stope su izuzetno visoke. Baš me zvao jedan poduzetnik kojemu je bilo obećano da će za iznos svog sufinanciranja, koji čak prelazi 50% ukupne vrijednosti projekta, dobiti kamatnu stopu od 3,5% preko HABOR-a. Na kraju je ispalo da će mu biti 8,6% i on mora odustati od svog projekta jer više nema tu računicu o isplativosti. Dakle, vlada je morala voditi računa o tome. To je stalna poruka. Otvorite povoljne izvore financiranja poduzetnicima, ali, dakle, zgodnu kombinaciju europskih fondova i drugih instrumenata preko kreditnih institucija, što nisu napravili. Poduzetnici imaju na raspolaganju gotovo 7,5 milijardi kuna. Najveći problem, većina njih kaže, je pisanje tih projekata. Imamo li mi tim, odnosno imate li vi tim u ministarstvu koji obrtnicima, malim poduzetnicima, velikim, pomaže u realizaciji, odnosno pisanju tih vrlo zahtjevnih projekata? Ako dozvolite, samo bih odgovorila gospođi Maletić na otvoreno pitanje izvora financiranja. Upravo jedan od paketa koji ide od ovih 970 milijuna eura ide iznos od 250 milijuna eura za izvore financiranja, gdje idu mikrokrediti, gdje idu krediti za rast i razvoj, gdje idu fondovi rizičnog kapitala i jamstva. Tako da mi smo to adresirali i to će biti pitanje otvoreno. Što se tiče podrške na terenu našim poduzetnicima, prije svega bi ih uputila na regionalne razvojne institucije, koje su zapravo kapilarne institucije koje na terenu odrađuju naš posao. Tu su također komore sa njihovim područnim uredima i naravno to je cijeli niz konzultanata na terenu koji su na slobodnom tržištu i ja zaista pozivam poduzetnike da se na vrijeme informiraju i da iskoriste sve mogućnosti koje im se pružaju.
Gospođo Maletić, u statusu smo prekomjernog deficita. Brisel traži reforme, već se govori i o sankcijama. Ima li tempo odobravanja sredstava ikakve veze s tim ili su to nevezani procesi ili možda, ne znam, države koje su u problemima dobivaju više? Pa ne, znači države koje su u problemima neće dobiti više iz europskih fondova. Iz europskih fondova mogu dobiti više samo oni koji budu uspješni u korištenju tih fondova, pa će se raditi taj jedan pregled na pola razdoblja, znači 2017. i oni koji su dobri dobit će više, oni koji su loši će izgubiti. Tako da otprilike je to pristup Europske komisije. Međutim, postoji veza između fondova i dobrog ekonomskog upravljanja, odnosno europskog semestra i ovih dviju procedura u kojima se mi nalazimo, a ta veza je unesena u regulativu vezanu uz europske fondove. To su takozvani makroekonomi kondicionaliti, znači uvjetovanosti makroekonomske. Od država članica se traži da europske fondove koriste i u potporu provedbe strukturnih reformi i fiskalne konsolidacije, da zadovoljava fiskalne ciljeve, a ako to ne odrade, onda se kroz određeno razdoblje može dogoditi blokiranje sredstava, odnosno suspenzija korištenja europskih fondova. Za sad Vlada Republike Hrvatske ne odgovara na specifične preporuke koje daje Europska komisija, ne radi ono što je potrebno za zadovoljavanje postavljenih ciljeva, tako da ćemo vidjeti što će se događati s fondovima. Govorili ste o regionalnim agencijama. Postoji li regionalna ravnoteža kada su u pitanju veliki infrastrukturni projekti? Iz Slavonije često čujemo evo kako su oni zapostavljeni. Pa svaka regija je sama po sebi specifična. Tako i otoci s jedne strane mogu reći da su u jednom dijelu zapostavljeni, tako u jednom dijelu i Lika i Gorski Kotar također mogu reći da su zapostavljeni, ali sasvim sigurno vodi se jako puno računa o tome da imamo kvalitetne programe, da bude regionalna razvijenost upravo na razini kakvu trebamo i kakvu možemo pružiti, a da je sve argumentirano i konkretno. Evo za kraj pitanje za obje moje gošće. U idućih 5 godina preko 10 milijardi eura, hoćemo li biti uspješni u povlačenju sredstava? Gospođo Maletić. Pa trenutno sigurno gubimo sredstva u 2016. i 2017. zato što nema pripremljenih projekata. Vlada nije shvatila da mora ulagati jako puno sredstava u startu u samu pripremu projekata. Dakle, mi smo trebali postati Republika Hrvatska gradilište u tom smislu pripreme projekata. Preko 5 milijardi kuna se moralo u biti uložiti u pripremu projekata na svim razinama, od pomoći lokalnim jedinicama, poduzetnicima, neprofitnim organizacijama do velikih infrastrukturnih projekata u vodoopskrbi, otpadu i željeznicama, da ne govorim i prometu. To se ne događa, vlada stalno ponavlja iste projekte koji se odgađaju iz godine u godinu u budućnost i zbog toga nam sigurno prijeti gubitak sredstava 2016-2017, a nadamo se da će nova vlada znati odraditi posao od starta dobro i da se onda u 18. i nadalje novci neće gubiti, nego iskoristiti za Hrvatsku i naš gospodarski rast i razvoj, čemu oni trebaju služiti. Gospođo Lončar, kratko za kraj, što vi kažete? Apsolutno, sredstva će biti iskorištena, projekte imamo spremne, hrvatski poduzetnici su itekako spremni za novi deal. Govorite za svoje ministarstvo. Za ministarstvo poduzetništva, ali za ostala ministarstva, kolege intenzivno rade i rezultati se već vide. Šteta bi bilo da nešto ostane neiskorišteno. Dame, hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama. Hvala, Jane.